Mi se da znamo bojica. Znate bojica, da. Dobro. Planira li grad Zagreb kakav doček rukometašima ako postignu uspjeh na svjetskom prvenstvu? Kao i uvijek do sada. Pa hvala Bogu, mi se svakom nacionalnom projektu i rezultatu na nacionalnoj razini veselimo i organizirat ćemo to najbolje u Hrvatskoj. To znamo. Pa mi znamo najbolje. I plus toga, ja se volim družiti s najboljima. Imam pobjedničkog mentaliteta i volim sa pobjednicima biti. Dobro, dajte mi recite onda u kom slučaju će biti proslava? Mislim, obično se to radi kad se osvoji zlatna medalja sad. Da, pa osvojit ćemo zlatnu medalju. Dobro. Da, osvojit ćemo zlatnu medalju i to ćemo proslaviti. Dobro, možete li onda najaviti kako će izgledati ta proslava? Imate li nekakav plan? To se radi kao u svim sličnim situacijama. Doček će biti na trgu. Biće najljepša fešta, bit će preko 100.000 ljudi na trgu. Svirat će bend koji oni žele. To će biti njihova fešta. Mi ćemo samo organizirati. Ja ću biti sa svojim kolegama samo logistika. Tehnička potpora. A nagrada Zagreb Arena. Polivalentna, multifunkcionalna. Vodi računa o svakoj kuni proračuna građana grada Zagreba. I na kraju, za 30 dana ćemo to prezentirati. Za 15 dana Dom hrvatskog rukometa, što je obećanje grada i mene osobno zlatnim olimpijcima i svjetskim prvacima. A velika Zagreb Arena za mjesec dana prezentacija za ponovne svjetske prvake. Hoće li grad to graditi svojim novcima ili kako? Pa imam čvrsto obećanje premijera iz 5. kolovoza prošle godine da ćemo veliku arenu Zagreb, bez koje nema svjetskog prvenstva siječnju 2009. graditi pola-pola. Ja ni u jednom trenutku ne dovodim u sumnju to obećanje iz 5. kolovoza iz Knina prošle godine kad smo dobili svjetsko prvenstvo, kad me premijer nazvao i kad smo razgovarali. Nijednom trenutku ne dovodim u pitanje riječ premijera Sanadera da ćemo to napraviti zajedno. Što ako se to ne dogodi? Može li grad to sam napraviti? Nijednom trenutku ne dvojim. A on je rekao da ste svi kukavički ponijeli oko tog prijedloga zakona koji je došao na vladu. Pa rekao sam na početku, toliko me memorija služi, da ovo nije vrijeme emocije, patetike, etiketa, nego vrijeme sinergije, rada na zajedničkom nacionalnom projektu. I rekao sam da mi tepa. Da, hoćete li se sa premijerom, s obzirom da su veliki novci u igri, ponovno naći uskoro da se utvrdi to? Jer izvor financiranja je dosta važan. Je li u zagrebačkom proračunu predviđeno da se to financira? Sad ću vas opet razočarati. Sad ću vas morati razočarati. Ja imam timove ljudi, pa nisam uspješan treći put u Zagrebu zato što sam ja najpametniji i najljepši. Ima puno ljudi pametniji i ljepši od mene. Ja imam najbolji tim. Ko je pametniji i ljepši? Tim. Ne, dajte mi pojedinci. Ima i puno, pa ko... Pa dajte mi jednog. Rekli ste za sebe da ste u zadnje vrijeme ko Alain Delon. U najboljim godinama. U najboljim godinama? Da. Dobro, ko je ljepši i pametniji? Pa evo, od jučer od ovi što su prosjedovali na jednom trgu se krije jedan od njih. Biće na izborima i to će ljudi honorirati. Evo vidite da ima. I ljepši i pametniji. Pa jasno, hvala Bogu. Pa nemojmo se umišljati da su mi najljepši i najpametniji. Nisam ni sumnjao. Dajte mi reći ovako, dok li će Zagreb financirati Dinamo? Dok bude postizao vrhunske rezultate u Hrvatskoj, po kriterijima vrhunskog športa, naš gradski ured razdjeljuje sredstva i svake godine u sklopu sa redovnim financiranjem i posebnom stavkom za vrhunske rezultate se gradski ured predloži i gradsko poglavarstvo odobri novce. To će biti ovaj put. Inače, moj stav kao počasnog predsjednika Dinama je da Dinamo treba 3-4 godine kao i Hrvatskoj da je Evrope, ali da bude Evropi ne jedno zimu ili jedno proljeće, nego da igra u Evropi. Što ako se to ne dogodi u neke sljedeće 2-3-4 godine? Mislim, dosta novaca se daje. Grad daje dosta novaca. Profesor Ivanković i gospodin Jozić s kojima sam razgovarao, morao bi češće porazgovarati kao početni predsjednik Dinama, nemam vremena, ulijevaju garancije da će se to dogoditi. Da se zna što ko radi. U svakom poslu se treba znati što ko radi. Ako se to ne dogodi u sljedeće 2-3-4 godine, hoće li grad Zagreb smanjiti dotacije Dinamu? Apsolutno, ali se to neće dogoditi. Kao što se neće dogoditi da premijer Sanader obećanje koje smo se dogodili ne izvrši. Ja sam neke stvari apsolutno siguran. Vidite kako sam ja atipičan političar. Dobro. A što kažete onda na izjavu vašeg kolege Milanovića koji kaže da je on protiv toga, da Zagrebčani uopće financiraju Dinamo, da daju bilo kakve novce za... Pa to je stav kolege Milanovića. Pa dobro. Pa da, pa hvala Bogu. Pa nismo, mi smo demokratska stranka. Ali vi se ne slažete s tim stavom. Vama to ne odgovara s obzirom da potpisujete to da grad daje 40 milijuna. Rekao sam po kojim kriterijima. Dobro, da. Pa to je njegov pravo. Ja ne kažem da kriteriji ne postoje, premda su za mnogi upitni. Ali u demokratskoj stranci postoje različita mišljenja. Da, dobro. Zašto ne? Zašto bi se u svemu slagali? Dozvoljavate, znači da... Apsolutno.
Zašto ste prije 3 mjeseca išli u Kinu? Pa kasnio sam 3 godine. Prije 3 godine sam trebao biti u Kini. Šta se dogodilo prije 3 godine u Kini? Pa ne, važno. Ne, nisam mogao otići. Je li, na neki način... Imam poziv, iz Teherana, imam iz Libije, imam poziv iz još puno gradova. Tajming i vrijeme će odrediti, imam iz Australije. Tajming i vrijeme će odrediti kad ću otići negdje. To sam se htio pitati. Je li na neki način to putovanje promašuje s obzirom da niste bili kod gradonačelnika? Bio sam kod prvog sekretara. Ali bio dogovor da budete... Pekinga. Ne, nije ništa dogovor bio. Nikakav dogovor nije precizan bio. Kako idete u Kinu, nema dogovora? Nismo u Šangaju bili kod gradonačelnika jer su imali jedan problem. Tamo sa nekim natječajima i tako dalje. Pa je gradonačelnik imao problem. A ali smo se našli sa prvim ljudima komunističke partije Šangaja i Pekinga i tamo partija je još uvijek na vlasti. Koje dobre tekovine komunizma možete preslikati kineskoga na zagrebački primjer? Jer ako ne možete, čemu ste onda išli? Pa što mogu preslikati? Ekspandiranje Kine posle kulturne revolucije u svim pogledima. Trebate otići, ja vas pozivam da odete u Šangaj i da vidite da će Šangaj za 4 godine nadmašiti Hong Kong. To dovoljno govori da se oni otvaraju. Jasno, u sklopu jednopartijskog sustava, ali uz tržišnu utakmicu na kineski način je jamstvo da će Kina za 15-20 godina biti glavna sila svjetska. Što to znači da će Zagreb biti što? Mislim, kad govorimo o iskustvima, koja to njihova iskustva mogu nama pridonijeti? Pa vidjeli smo kako se alociraju high-tech tehnologije u Šangaju. Vidjeli smo kako se planira u Šangaju, gradu od 21 milijuna stanovnika, to je megapolis. Na ta dva primjera smo najviše naučili. Vidjeli smo i nešto što je neprimjereno Zagrebu i Hrvatskoj. Te zemunice u rubnom dijelu veliki megapolisa, ali to je cijena velikih gradova ne samo dalekog istoka i Kine, nego i Južne Amerike i svih. I Meksika, i Mexico City-a. Znači, to je cijena tržišne utakmice koja na mala vrata ulazi, na mala velika vrata ulazi u Kinu. Gospodine Bandiću, eto, prošlo je i ovih 60 minuta razgovora. Samo za kraj ćemo prokomentirati rezultate referenduma. Kaže ovako, evo negdje oko 16.000 poziva ljudi koji kažu da misle da niste pošten političar i negdje oko 12.000 skoro da jeste. Dakle, 57, većina misli da niste pošten političar. U čemu je greška? U tome što vi sebe ne znate prezentirati kao poštenog političara ili vi zbilja niste pošten političar? Dobro, pa ja ću se potruditi da budem još pošteniji. Znači da ste malo nepošteni? Ne, da ću biti još pošteniji po ovima koji misle da nisam. Hvala lijepo. Hvala i vama.